Poštovani gledatelji, ja sam Mirjam Petretić i gledate vijesti Mreže TV. Na obilježavanju 23. godišnjice raketiranja Zagreba i stradavanja civila, predstavnici udruge Hrvatskih civilnih žrtava i izaslanstvo grada Zagreba odali su počast stradalim civilima, zapalili svijeće i položili vijence ispred spomen ploče na Trgu svibanjskih žrtava zajedno sa obiteljima stradalih. Prije točno 23 godine srpski pobunjenici predvođeni Milanom Martićem napali su središte Zagreba. Poginulo je 7 civila, a više od 200 ranjeno, od kojih 49 teško nakon raketiranja 2. svibnja. Projektili su pogodili križanje Vlaške i Draškovićeve ulice, a dan nakon i dječju bolnicu u Klaićevoj, Hrvatsko narodno kazalište, Park Zrinjevac te Dom umirovljenika Centar. Gadno je bilo, zato što je to tako iznenada sve ispalo, raketiranje, ti neki zvončići, ne znam šta, ja sam bila puna zapravo tih zvončića i tih krhot. Moj muž je poginuo tu u Staroj Vlaškoj. Nisam ni slutila da je moj muž tako poginuo. Poslije sam ga prepoznala po tenisicama u vijestima je. Tek su mi nakon pola noći došli javiti da je moj suprug poginuo. I to su grozna sjećanja i to imate, nemrete to zaboraviti, malo to potisnite negdje u stranu, ali se opet tih dana, ovih dana to javi, proživljavam iste stvari i to je grozno. A 23 godine nakon, obitelji još čekaju odštetu. Tu su neke naše obitelji da nisu do dan današnjeg dana dobile ni kune od države, nikakvu odštetu, nikakvu mirovinu ili ne znam, ovako nešto, nikakva prava u biti. Jedan cvjetić nisu dobile da bi položile na groblje. Iz udruge civilnih žrtava nadaju se kako će novim nacrtom prijedloga zakona o pravima branitelja ove godine napokon nešto pokrenuti, kako bi obitelji stradalih civila imale i zakonom odobrena izvjesna prava, ali nisu optimistični. Ali to je bilo rečeno i u prošloj vladi, pa nije prošlo, da bi to trebalo ove godine do 11. mjeseca biti na Saboru, ali ja čisto sumnjam da će se to ostvariti. Izaslanstvo grada Zagreba se zajedno s udrugom Hrvatskih civilnih stradalnika Domovinskog rata Zagreba i Zagrebačke županije te članovima obitelji poginulih civila polaganjem vijenaca, paljenjem svijeća i zajedničkom molitvom na Trgu svibanjskih žrtava prisjetilo stradalih civila u raketiranju Zagreba 2. i 3. svibnja 1995. godine. Ovih se dana zapravo prisjećamo i uspješne vojno-redarstvene akcije Bljesak, ali i odmazde jugoslavenske vojske nad velikim gradovima kao što je i grad Zagreb. Jugoslavenskoj vojsci u tom trenutku ništa nije bilo sveto. Civilne žrtve, naši sugrađani, za nas su također oni koji su položili živote za našu domovinu i u ime grada Zagreba i gradonačelnika Milana Bandića smatramo da je najmanje što za njih možemo učiniti da ih se na današnji dan prisjetimo i da zajedno s njihovim obiteljima položimo vijenac. Srpski pobunjenici raketnim sustavom Orkan s kasetnim punjenjem, takozvanim zvončićima, osvetili su se za vojni poraz u operaciji Bljesak u zapadnoj Slavoniji, što je priznao i sam njihov tadašnji vođa Milan Martić, kojeg je Haški sud proglasio odgovornim za raketiranje Zagreba, te ga zbog progona, ubojstava, mučenja, deportiranja i ostalih zločina protiv čovječnosti osudio na 35 godina zatvora. Građani Novske svake se godine uoči obljetnice Bljeska prisjete te veličanstvene hrvatske vojne operacije koja je njihovo cjelokupno područje konačno vratila pod suverenitet Republike Hrvatske. U povodu obljetnice Bljeska na Novljanskom su području organizirana brojna događanja. Jedna je Hrvatska, samo je jedan dom, jedno je plavo more, uvijek u srcu mom. Tim je riječima gradonačelnik Novske Marin Piletić započeo ovogodišnji svečani prijam upriličen povodom 23. obljetnice vojno-redarstvene operacije Bljesak. Te stihove itekako su znali hrvatski branitelji kada su toga 1. svibnja 1995. odlučili glasno, jasno, oružjem, mišlju i srcem reći jedna je domovina. Nema podijeljene Hrvatske, nema dvije Hrvatske, nema autonomnih pokrajina, nego je samo jedna. I u tome ste, dragi hrvatski branitelji, i uspjeli. Gradonačelnik Novske istaknuo je da se i 23 godine nakon Bljeska treba diviti svim braniteljima koji su sudjelovali u toj, ali i u svim drugim akcijama koje su vodile slobodnoj Hrvatskoj. Što je Bljesak, možemo jednom sintagmom reći, to je za Novsku dan oslobođenja.
Tada je sve do jedan okupirani pedalj hrvatske zemlje na ovom području bio oslobođen. I da, bljesak je bio signal i za veličanstvenu oluju kojom je Hrvatska ponovno, dakle, vraćena u granice suvereniteta. Piletić je dodao da ti datumi moraju biti u trajnoj memoriji hrvatskog naroda, kao i poginuli branitelji. Oni su temelj samostalne, slobodne i jedine nam domovine Republike Hrvatske. Na Novljanskom ratištu je poginulo 314 branitelja iz svih područja Republike Hrvatske. To je velika cijena i mislim da svi mi koji smo sudionici je dužnost da se sjećamo tih dana. Brigadni general u mirovini Rudi Stipčić tom je prigodom podsjetio koji je bio značaj Novske u obrambenoj politici Hrvatske tijekom Domovinskog rata. Mi smo ovdje, s ponosom možemo kazati, 1991. godine u potpunosti razbili ideju o Velikoj Srbiji. Jer da je zauzeta zapadna Slavonija, ne bi bilo ni Zagreba, ne bi bilo ni Hrvatske. Osim svečanog prijama u Novskoj povodom obljetnice Bljeska, priređeno je druženje za građane na prostoru i za glazbene škole. Na samu obljetnicu Bljeska, između ostalog, održan je i tradicionalni mimohod Novska Rajić, kojeg organiziraju obitelji poginulih branitelja, a sve kako se taj dio hrvatske povijesti nikada ne bi zaboravio. Zastupnici Zagrebačke gradske skupštine većinom su glasova prihvatili prijedlog gradonačelnika o modelu strateškog partnerstva s Vladom Republike Hrvatske o pokretanju proizvodnje u Imunološkom zavodu. Njime će grad Zagreb postati vlasnik do 50% dionica zavoda te u prvoj fazi investicija uložiti 110 milijuna kuna. Ovakav sporazum oporba je ocijenila nepovoljnim za građane Zagreba te ga odbila podržati. Unatoč deficitu od 385 milijuna kuna zabilježenom na kraju prošle 2017. godine, u zagrebačkom proračunu pronaći će se 110 milijuna kuna koji će biti uloženi u ponovno pokretanje proizvodnje u Imunološkom zavodu. Za uzvrat grad će postati vlasnik 48 do 50% njegovih dionica, isto onoliko koliko će imati i država, dok bi malim dioničarima pripalo maksimalno 4% dionica. Iako je oporba ovakav prijedlog sporazuma žestoko napala, on je s 28 glasova zastupnika ipak prihvaćen. Kad gledate strukturu kako bi trebala ta firma, odnosno zavod na kraju izgledati, ispaće da građani grada Zagreba trebaju platiti 6 puta više od prosječno nego što bi građani Republike Hrvatske. Mislimo da grad Zagreb ima puno problema za kojih nema novaca, a najmanje ima novaca sada trenutno da financira, odnosno da uđe u takav sporazum. Državna blagajna ima suficit, gradska blagajna ima deficit. I da li je nekom logično da onda onaj koji ima deficit spašava onaj koji ima suficit? Grad Zagreb i država dijele vlasništvo nad brojnom imovinom, brojnim nekretninama i trgovačkim društvima. I gdje god je takav slučaj, ima određenih napetosti i problema. Bilo da se radi o sveučilišnoj bolnici, bilo da se radi o APIS-u. Zastupnik SDP-a Zvane Brumnić u postignutom sporazumu vlade i grada vidi skrivene namjere nečijih privatnih interesa. Da li grad Zagreb želi upravljati zemljištem Imunološkog zavoda? Jedina stvar koja vrijedi u toj bilanci, evo završit ću vrlo kratko, i koja bi bila nekome zanimljiva, osim onoga što je zanimljivo Republici Hrvatskoj, a to su cjepiva, je vrijednost zemljišta koja iznosi 97 milijuna. Potpuno nepotrebno ovo što se radi, ukoliko se ne želi preuzeti zemljište. A ovdje, vraćanjem iz ustanove u trgovačko društvo, vi želite upravljati imovinom. To je ključ. Dodajmo i da je prije rasprave o Imunološkom zavodu s dnevnog reda sjednice Skupštine povučen prijedlog odluke o izvršenju proračuna za 2018. godinu. Njime su se proračunske stavke nastojale uskladiti s prijedlogom gradonačelnika o otpisu dijela duga blokiranim građanima. No kako je u međuvremenu vlada u saborsku proceduru poslala svoj prijedlog rješenja ovog problema, skupštinska je većina odlučila uzeti dodatno vrijeme kako bi se upoznala s njegovim sadržajem. Nakon što je Petrinjska udruga Naš život potpisala i uručila ugovore o radu sa 25 gerontodomaćica na projektu Zajedno u trećoj dobi, gerontodomaćice je primio i petrinjski gradonačelnik. Riječ je o još jednom projektu iz programa Zaželi na tom području. Projekt Zajedno u trećoj dobi financiran je iz Europskog socijalnog fonda
kroz poziv za dostavu projektnih prijedloga na program zapošljavanja žena za želi. Provodi se uz nadležnost Ministarstva rada i mirovinskog sustava. Partneri udruge Na život na projektu su Centar za socijalnu skrb, Hrvatski zavod za zapošljavanje, područni ured Sisak te grad Petrinja. Hvala vam što ste se angažirale i što ste napravili jedno dobro djelo, a to je nadgradnja vlastitog života, svoje obitelji, ali i možemo reći jedna dobra i kvalitetna i humana stvar koja je jako vezana za sve one korisnike kojima ćete dati pomoć. Znamo da ćete preuzeti vas tu 25 žena jednu ogromnu i veliku odgovornost prema korisnicima kojih ima 100-tinjak. Znamo da je projekt Zaželi vrlo kvalitetan projekt i taj projekt grad daje podršku i uz udrugu Naš život i uz sve ostale udruge koje apliciraju. Ugovori o radu sa gerontodomaćicama su potpisani na 2 godine. Zahvaljujem u naše ime nas 25 žena što su nam omogućili ovaj projekat da možemo zaraditi, prinositi našoj obitelji i stvarno smo oduševljeni s tim poslom. 2 godine ipak puno znači još da možemo dobiti još dalje, bili bi još sretniji, ali koliko toliko zadovoljni smo. Projekt udruge Naš život odobreno je bespovratnih 3,5 milijuna kuna i to je tek jedan iz programa Zaželi koji se provodi na petrinjskom području. Za grad Petrinju možemo reći da su još mnoge udruge aplicirale, kao što je to Mala kuća, oni su također projekt bliže 4 milijuna kuna i to je skoro, možemo reći, da će preko 50 žena na ovom projektu će raditi 28 ljudi, jel tako? A na ovim drugim projektima će isto raditi bliže preko sve zajedno 50 i nešto žena. To su velike stvari. Gerontodomaćice, kako bi bile spremne za skrb o 100-tinjak osoba, prošle su obuku, obavile praksu i dobile uvjerenje o osposobljavanju verificirano od strane Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta, te se upisuje u radnu knjižicu. Jedan od projekata koji Bjelovaršani željno očekuju, a nikako da zaživi, zasigurno je novi gradski stadion. Problem je stvaralo državno zemljište na bivšem logoru, no i ta je sporna situacija riješena. Ministarstvo državne imovine darovat će gradu Bjelovaru 7 hektara tog zemljišta uz ugovornu obvezu da se dio parcele bez uvjeta i ograničenja ustupi bjelovarskim srednjim školama, čiji je osnivač Bjelovarsko-Bilogorska županija. Već 20 godina Bjelovarčani željno iščekuju gradnju novog stadiona. Brojne prepreke kočile su realizaciju projekta, no sudeći prema najavama iz grada Bjelovara, početak gradnje više zaista ništa ne može zaustaviti. Mi smo taj projekt stadiona koji je koštao blizu 30 milijuna kuna, pa čak i više, prepolovili na nekih 15. I ja mislim da je to sad optimalno rješenje za stadion. Mislim da će stadion biti onako jedan kompaktan, optimalan za potrebe NK Bjelovara, za potrebe općenito nogometa na ovim prostorima. Dobili smo jednu atraktivnu lokaciju, dakle od Ministarstva državne imovine, zemljište koje je vrlo atraktivno, koje je jako skupo, jako vrijedno. Međutim, za potrebe dakle, javnih usluga kao što je nogometni stadion, ta zemlja nam je, će nam biti darovana uskoro. Ipak, grad Bjelovar neće dobiti cijelo zemljište. Tu se naknadno uključila Bjelovarsko-Bilogorska županija sa nekim iskazivanjem nekih svojih potreba oko potencijalne dogradnje i rekonstrukcije postojećeg već školskog kompleksa srednjoškolskog centra u Bjelovaru. To je naša škola i mi smo odlučili u gradu Bjelovaru, bez obzira što nama ministarstvo daje upravo to zemljište, mi smo odlučili izići naravno u susret sa našom županijom, jer doista i nama je cilj da se škole razvijaju. Sve to neće utjecati na brzinu realizacije projekta, dodao je gradonačelnik Hrebak. Tu je malo javnost bila, jedan dio javnosti je bio malo uznemiren zbog toga što je rečeno da će najviše tu izgubiti budući centar za invalide grada Bjelovara. Međutim, evo, to je jedna priča koja isto tako se vrti već dugi niz godina. Međutim, ništa, ne vidimo da se išta pomaknulo. Dakle, to je isto onako jedna priča koja nema financijskih mogućnosti za realizaciju. I tu bi se moglo naći rješenje. Naime, uskoro bi se trebao raspisati natječaj koji bi omogućio izgradnju upravo takvog centra. Grad Krapina već mjesecima razmišlja o gradnji i obnovi sadržaja namijenjenih djeci i mladima u nastojanju da svaki mjesni odbor dobije dječje igralište. U proteklom je razdoblju uređeno već nekoliko igrališta, a novo igralište dobiva i naselje Šabac.
U naselju Šabac u Krapini je izgradnja dječjeg igrališta pri svojem završetku, te će se ubrzo na njemu moći djeca igrati. Moram priznati da mi je izuzetno drago što smo realizirali ovdje, ovu investiciju ovdje na Šabacu, koja je svakako jedno od većih naselja na području grada, a koje osim jednog dječjeg igrališta nešto niže nije imalo ovakav sadržaj. I s obzirom da od stanovnika ovog dijela grada postojala inicijativa već duže vrijeme da se nešto takvo napravi, krenulo se sa investicijom, ovdje je bio jedan dio gradskog zemljišta, tako da smo ovdje mogli realizirati ovu investiciju. Sami radovi su bili dosta zahtjevni jer je trebalo iskopati dosta zemlje zbog nagnutnosti terena. Ono što je realizirano ovdje na igralištu, dakle, napravljeno je ovo jedno malo nogometno igralište sa umjetnom travom, dimenzija 30x15, s obzirom da nismo mogli zbog veličine parcele nismo mogli veće igralište napraviti. Evo, napravljen je jedan koš, odnosno jedan dio igrališta za košarku, za streetball. Također postavljene su sprave za djecu. Također su uređene prilazne staze do ovog igrališta koje će postati mjesto okupljanja i mladih i starih. I moram priznati da je evo ovaj tu dio dobio sad stvarno jedan lijepi izgled i mislim da će biti na korist svim stanovnicima ovog dijela grada, ali i svim drugima koji će ovdje doći, jer ono što smo već vidjeli sad prije nego su svi radovi završeni, da se na ovom igralištu skuplja velik broj djece, da se skuplja velik broj starijih koji ovdje dolaze igrati, i evo, to mi je posebno drago, znači da smo napravili dobar posao. Uz ovo igralište je na području grada uređeno igralište kod osnovne škole Augusta Cesarca, te u svim ostalim dijelovima grada koji su dobili nova ili su uređena stara igrališta. Osim po objavi više knjiga pjesama, polemika i kritika, Željko Sabol u povijesti će ostati zapamćen po brojnim šansonama. Upravo na njegov obol u hrvatskom glazbenom stvaralaštvu podsjetit će skoro okupljanje glazbenika koji su izvodili njegove pjesme. Rečeno je na prijemu Vijeća ogranka Matice Hrvatske kod župana Bjelovarsko-bilogorske županije. Vijeće ogranka Matice Hrvatske Bjelovarsko-bilogorske županije osnovano je 2005. godine kao objedinjeno mjesto okupljanja gradskih matica. Cilj je samo jedno, očuvati hrvatsku kulturnu baštinu, rečeno je na prijamu predstavnika tog vijeća u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji. Istakao bih dosadašnju izvrsnu suradnju sa, dakle, kako vijećem, tako i sa, dakle, gradskim maticama. U nizu projekata Bjelovarsko-bilogorska županija financira ukupnost, dakle, projekata i podupire. Međutim, moram istaći, dakle, da smo imali i prije velike projekte sa maticom, i ja ću se prisjetiti, dakle, kada govorimo o Drugom svjetskom ratu, kada govorimo o poraću i žrtvama poraća, upravo je matica bila ta koja je napravila apsolutno sve najvažnije. Kako se moglo čuti na ovom prijamu, želja Vijeća ogranka Matice Hrvatske Bjelovarsko-bilogorske županije je na razne načine promovirati osobe koje su dale svoj obol u povijesti. U ovom slučaju, dakle, gospodina Željka Sabola, našeg bjelovarčanina, koji je, dakle, ostavio izniman trag u glazbenoj i muzičkoj kulturi ukupnosti Hrvatske, i gdje postoji, dakle, jedan projekt gdje bi Matica bila izdavač, županija suizdavač uz potporu uredstva grada Bjelovara, i da bi svi zajedno išli prema tome da se izda jedan dupli CD sa pjesmama Željka Sabola. Moram reći da me taj projekt veseli, da će županija u cijelosti poduprijeti taj projekt i novčano, ali i organizacijski, na svaki drugi mogući način. To nije projekt sada da ga možemo realizirati, ovo što je župan rekao, za mjesec dana ili dva. Dakle, radit ćemo na njemu godinu dana ili dvije. Dakle, mislim da bi to bila jedna dobra promidžba za našu županiju, gdje je bila promidžba za naše kulturne djelatnike, a napose osobu, čovjeka koji je zadužio ne samo naš grad i županiju, nego je stradu Hrvatske, pa možemo reći i one bivše države. Prema riječima pročelnika Ćurka, iako se još uvijek ne zna kada će se događaj održati, brojni su glazbenici već potvrdili sudjelovanje u projektu. Velikom roštiljadom u Novim Dvorima u Zaprešiću je proslavljen Međunarodni praznik rada. Svečanosti su počele večer uoči praznika podizanjem majuša na Trgu žrtava fašizma. Postavljanje majuša na Trgu žrtava fašizma u Zaprešiću počelo je obilježavanje 1. svibnja. Majuš inače u Zaprešićkom kraju nagovješćuje početak lijepog vremena,
početak radova u polju, a i tu zapešičku tradiciju možete vidjeti i u Sloveniji i u mjestima prema Dubravici, Pušći, prema Zagorju, prema Austriji, Leibniz, Graz i dalje prema Beču. Na sam praznik grada je u parku Novi dvori održana roštiljada na kojoj se okupio veliki broj sudionika. Evo, kao što i slika govori, naši Novi dvori su puni ljudi, prije svega koristim priliku da svim našim dragim sugrađankama i sugrađanima, ali i gledateljima poželim sretan 1. svibanj, međunarodni praznik rada. Tradicionalno se već od podneva ovdje okupljamo u zapričkim Novim dvorima, dragi sugrađani iz mojega grada, ali iz naše okolice, pa ima tu i Zagrepčana. Ova roštiljada je postala tradicionalni događaj na kojem ima puno različitih sadržaja. I na ovaj tradicionalni način, uz malo zajedništvo, veselja i taj 1. maj, 1. svibanj zajedno proslavljamo. Za našu djecu, za naše najmlađe, imamo i besplatnih hrenovki, besplatnih poklona. Dobar je dio manifestacije vezan za najmlađe, za tobogane, za trčanje, za slikanje razno razne sa bojicama. Manifestacija svake godine raste i poprima sve veći karakter. To je dokaz da Novi dvori počinju sve više živjeti uz dijelo uređenja objekata koje smo već napravili, uz novo koji ide. Ovo je najbolji primjer kako i na koji način zajedno s našim ljudima žive zaprečki Novi dvori i kako živi 1. svibanj, međunarodni praznik rada. Na natjecanju u pripremi roštilja sudjelovala je ekipa grada Zaprešića, ali izvan konkurencije. Pobjedu je odnijela ekipa mjesnog odbora Šibice, koja je ovime potvrdila svoju prošlogodišnju pobjedu. Održana je konferencija na temu komunalne akcije stvarne potrebe građana ili privatni projekt. U Zagrebačkoj gradskoj četvrti Črnomerec brojni su komunalni infrastrukturni problemi poput lošeg stanja samog autobusnog okretišta, koji se ne rješavaju, poručili su sudionici konferencije. Održana je konferencija na temu komunalne akcije stvarne potrebe građana ili privatni projekt. Na konferenciji su prisustvovali vijećnici gradske četvrti Črnomerec i potpredsjednik HSLS-a grada Zagreba, a ujedno i zastupnik gradske skupštine. S kojim problemima se susreću stanovnici te gradske četvrti objasnio je Tomislav Kolačni. Mi smatramo da se proračunom ne rješavaju glavni problemi komunalni koji nastaju i postoje u našoj gradskoj četvrti, te se novac preusmjerava na neadekvatne projekte. Prije svega ću skrenuti pozornost da proračun gradske četvrti iznosi preko 10,5 milijuna kuna, a da zelene površine u toga iznos za zelene površine je rezervirano iznos od skoro 5 milijuna kuna. Izvan toga, komunalne problemi se ne rješavaju po redoslijedu koji bi trebali, te se tako novac preusmjerava na sanaciju određenih igrališta. A koji konkretno problemi muče? Stanje samog autobusnog okretišta i stanje nadstrešnica možete vidjeti, samih polovica njih prokišnjava, putnici su ostavljeni na milost i nemilost vremenu. Mislim da je krajnje vrijeme nakon 30 godina da se u ovo okretište, kojim nemojte zaboraviti dnevno prolazi 100.000 ljudi, da se napravi adekvatna infrastruktura i samo da se držimo pravilnika gradske skupštine i zakona o sigurnosti u prometu, da s time se urede ovo okretište. Naša četvrt Črnomerec ima ulice bez javne rasvjete, ima zelene površine čiji je projekt uređenja krenuo prije 2 ili godinu dana, a nisu dovršeni. Hoće li doći do promjena ovoj gradskoj četvrti i kada će se to dogoditi, vježnici se nadaju uskoro. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama, slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodnu večer.